Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želimo jednome Igoru Jeliću iz Zagreba, iz Zagrebačke Dubrave, evo ga. Dragi Slavljeniće, dragi Igore, uživaj u svom rođendanskom danu, da te radost i sreća prati i da ti se naravno dobro dobrim vrati. Evo ga, uz mene je i prijatelj Slaven, koji će ti isto reći nešto. Izvoli. Sretan rođendan Igoru Jeliću iz Zagrebačke Dubrave, neka mu je sa srećom sretan rođendan od prijatelja Slavena Gašparac iz Delnica. Eto ga, hvala ti dragi Slavene, a tebi još jednom Igore, neka bude sve najbolje, kao što to kažemo svim slavljenicima, tako ćemo i tebi. Kad je lijepo, uživaj, loše zanemari, sve što imaš da zadržiš, a što nemaš da ostvariš. Lijepe ti pozdrave šaljemo u Zagrebačku Dubravu, uz kavicu s kapućinom, kako bi rekao prijatelj Slaven. Da li mu je poznata ulica Prvi Osječki Savoj 2? Vjerojatno mu je poznata. Da. Tako da još jednom, evo, ti želim sve najbolje. Dragi Igore, lijepo proslavi svoj rođendan, neka bude veselo, zabavno i kreativno. Uživaj i sretno, živio! Evo, lijepi pozdrav i za sestru, evo, sestra blizanka od Igora, Irena Jelić. Lijepi pozdrav i za nju, Irenu Jelić. A također i pozdrav, evo ga, za njegovu curu Anu, koju isto jako voli. Pozdrav, znači, za Igorovu curu Janu i za sestru Irenu. Evo ga, lijepi... Koliko je... Sestra Irena ima godina. To ne znamo. To ne znamo. Nismo dobili u redakciju koliko imaju godina cura i sestra. Uglavnom pozdrav Ireni Jelić, Igorovoj sestri i njegovoj curi Ani. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav i curi Ani i sestri. Tako je.